Federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica Nerin Dizdar danas je boravio u Kalesi, gdje je s načelnikom Seadom Đafićem posjetio lokaciju izgradnje ceste kroz centralni dio Kalesije. Realizovali smo projekte u vrijednosti od nekih 450.000 kontabilnih maraka i vjerujemo da ćemo još u toku ove godine i u okviru javnih poziva koji su još uvijek u toku realizovati još neke projekte. Odobrili smo sredstva za sanaciju dvije povratničke ambulante i vjerujemo da ćemo sada odobriti i za sanaciju treće ambulante, jer kao što znamo za povratnike je od presudne važnosti kvalitetno zdravstvo, kvalitetna putna infrastruktura i evo tu smo da podržimo te projekte koji su od životnog značaja za povratnike. Izgradnjom ove dionice puta bit će povezano nekoliko kalesijskih naselja te rasterećena magistralna cesta. Izgradnju puta sufinansirali su Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona te općina Kalesija. Kalesija dobiva jednu prekrasnu ulicu koja će rasteretiti sami centar, gdje ćemo u dogledno vrijeme moći napraviti gore nekakav sadržaj u centru da izbjegnemo onu gužvu i promet vozila kroz strogi centar. Delegacije su obišle i mjesto gdje su izgrađene zgrade za socijalno stanovanje. Kada je u pitanju općina Kalesija, u ovom projektu je vršena sanacija 79 stambenih jedinica, od kojih će 74 uspješna kandidata dobiti ključeve. Ostalih 5 kandidata birat će se sa područja tamo socijalnih slučajeva. Općinski načelnik Sead Džafić će sutra upriličiti potpisivanje ugovora i predaju stanova na korištenje korisnicima regionalnog stambenog programa u Bosni i Hercegovini. Riječ je o stambenim jedinicama za neprofitno socijalno stanovanje koji je podržan od Razvojne banke Vijeća Evrope, donatora i domaćih institucija.